Nije lako biti mama i nositi se sa svim strahovima, izazovima i pitanjima koje nam roditeljstvo donosi. Upravo zato je pokrenuta inicijativa Mame za mame unutar udruge Fokus kao jedna otvorena grupa za sve mame na području grada Zagreba. Mame za mame je mjesto gdje kroz edukacije i razne tematske radionice možete dobiti odgovore na vaša pitanja, ali i mnogo više. Mame za mame je mjesto za ohrabrenje, razumijevanje i potporu. To je mjesto gdje nema osude i nema uspoređivanja. Ja sam Vlatka. I kao mami četvero djece koja radi, jako je teško naći 2 sata slobodno za sebe. A radionice mame za mame su baš ono zbog čega se isplati ostaviti 4 djece doma. Pozvat nekog za čuvanje, jer uvijek sam doma ponijela barem 3-4 savjeta jako dobra kojih sam se sjetila kroz svoje lude radne dane. I uvijek ću doći kad god mogu i dolazila sam kad god mogu, znači jedan prvi put slučajno i svaki idući namjerno i sa velikom željom. Ono što je jako važno svim mamama koje dođu ovdje je da imaju interakciju sa drugim mamama, da mogu porazgovarati sa onim mamama koje su starije od njih ili mlađe od njih, da mogu podijeliti svoja iskustva, jer vrlo često mi mislimo to se samo meni dešava, to su samo moji izazovi, nitko se s ovim ne bori. A onda saznamo da ima toliko mama koje se bore sa sličnim stvarima kao i mi. Zadnje 2 godine ugostili smo niz raznih gostiju koji su bili na našim radionicama. Govorili smo o emocionalnom zdravlju, o ženskom zdravlju, razgovarali smo o tome kako preživjeti tinejdžerske godine, razgovarali smo o izazovima majčinstva u 21. stoljeću, čuli smo razne životne priče raznih mama koje su nas ohrabrile. Ja sam Ana, imam 4 djece, u udrugu Fokus došla sam na poziv prijateljice Katarine, nisam znala s čim se bavite, ali jedno prekrasno iskustvo i svaki put se vraćam, znači to se ne propušta, svih 4 djece mora biti organizirano da ja mogu doći na tu radionicu. Najvažnije što je učinilo za mene, bilo koja tih radionica, nevezano za temu, je da se osjećam dobro kao mama. Znači ja sam odgajateljica po struci i uvijek sam koristila literaturu koja me uvijek nekako dovela do osjećaja da nisam dobra, da ne radim dobro, da zašto ne radim to iz knjiga, a ovdje se uvijek osjećaš baš dobro. Ja sam Jana, ovo je Vlatka, mi smo 2 mame i 2 prijateljice i evo ove večeri Mame za mame su upravo to, večeri gdje se mame druže, gdje zajedno saznaju neke nove stvari, produbljuju svoje vještine i znanja o nekim područjima, a to sve na neformalan način uz druženje i veselje, pričanje, smijeh. Da bi naša djeca bila dobro, potrebno je da i mama bude dobro. I upravo zato vas pozivamo u udrugu Fokus na naša druženja, da zajedno sa ostalim mamama odvojite 2 sata za sebe i napunite svoje baterije.